Pozdrav svima. Tjedan ćemo zaključiti rješenjem i komentarom testa L4. Prvi zadatak glasio je ovako, što će se ispisati na ekranu izvođenjem sljedećeg programa. Standardna, dakle, zaglavlja, predprocesorska direktiva, uključivanje IOS stream i namespace ctd i u glavnoj funkciji deklarirano integer polje od 6 elemenata. I inicijalizacija 3.1, to su prve dvije vrijednosti, a ostale 4, ukoliko se, dakle, inicijalizira bilo koja, se postave na 0. Prema tome, ovdje imamo još for petlju, i je 0 i manji od 6, dakle, svih 6 elemenata gledamo i ispisujemo ih na ekran. Dakle, počevši od prvog s indeksom 0 do, dakle, zadnjeg sa indeksom 5. Prema tome, ispis na ekran mora biti, dakle, prva dva inicijalizirana, svi ostali su 0, 4, 5 i 6. Dakle, 3, 1 i 4, 0. Dalje, sljedeći programski odsječak i što će se ispisati na ekranu. Imamo nekako polje od 5 elemenata, od kojih su inicijalizirani prva 2 na 5 i 3, ostali su onda 0. I sad kaže p od 1 minus minus. Dakle, poslužit ću se opet ovom Excel tablicom da bude svima sasvim jasno. Dakle, imamo polje 5, 3 i ostali elementi, njih 5 sve skupa, su 0. Dakle, ovo je polje. I sad kaže sljedeće, je nekakva aritmetika, p od 1 minus minus. Ovo tu je p od 0, dakle prvi element. Ovo tu je p od 1. Dakle, nakon ove naredbe, ova vrijednost će postati jednaka 2. I prema tome, isti taj ispis, p od 1, dakle, mora biti 2 u ovom slučaju. U tom prethodnom zadatku, dakle, dosta vas je napravilo pogrešku, pa ste, kad ste vidjeli p od 1, onaj prvi element smanjili za 1 i dali krivi odgovor. Treći programski odsječak gdje imamo x je 10, y je 2, pa ćemo to upisati ovdje. Dakle, recimo da imamo tu x i y kao imena varijabli, 10 i 2. To su nekakve naše memorijske lokacije. I sad, u drugoj liniji imamo pokazivač. P je adresa od x. Dakle, odmah je inicijaliziran, te taj p pokazuje na lokaciju x. Pa ćemo staviti taj p ovdje, kao da pokazuje na ovu memorijsku lokaciju. I sad kaže sljedeće, treća naredba. Tamo gdje pokazuje p, smjesti vrijednost koja je ta ista, on plus jednako i uvećana za y. P pokazuje ovdje, prema tome uvećaj tu vrijednost za y. Y je 2, dakle na ovom mjestu će se spremiti vrijednost 12. Idemo dalje. Sad kažemo da je p adresa od y. Dakle, sad smo promijenili kamo pokazuje ovaj pokazivač p. Dakle, on sad pokazuje na ovo tu mjesto. Ovako ćemo to navesti. I sad kaže zvijezdica p plus jednako x. Dakle, tamo gdje pokazuje p, dakle na ovo mjesto, sadržaj te lokacije uvećaj za x. A x je sad 12, prema tome 2 plus 12 je 14. Dakle, ovo je sad sadržaj memorijskih lokacija x i y. I ispis na ekran se traži y koji je 14. Još jedan primjer, dakle x od 5 je 1,5,8. Ćemo sve izbrisati, idemo iz početka. Dakle, 1,5,8. 5 je elemenata, prema tome ovdje još dvije nule imamo. Pokazivač
opet deklariran i inicijaliziran tako da je u njega spremljena adresa x od 1. Dakle, gdje će onda p pokazivati? Ako samo stavite da je p jednako x, x je adresa početka polja, međutim ovdje smo stavili adresa x od 1, a x od 1 je ovaj element. Prema tome p pokazuje na to mjesto sad. I ovdje sad tražimo ispis c out p od 0. Dakle, želimo ispisati element zapravo na koji pokazuje p. A to je u ovom slučaju 5. Znači p od 0, njegov nepomaknuti dakle, element je p. Da je pisalo p od 1 i bilo šta slično, p od 1 bi bio ovaj idući od toga mjesta itd. Znači u ovom slučaju odgovor je 5. I zadnje pitanje, imamo nešto slično, 5 elemenata od kojih su sad svi inicijalizirani. Sa brojevima koji nisu, nijedan od njih nije 0, pa imamo 10, 5, 9, 1, 2. Kažemo, pokazivač p je x, dakle p sad ovdje pokazuje na početak polja. I kažemo p plus jednako 2. Šta to znači? Dakle, p uvećavamo za vrijednost 2. To znači pomak za dvije nekakve memorijske lokacije. Ako je adresa u p bila primjerice 100, to neće značiti da je sad adresa 102, nego ovdje se radi o integerima koji imaju najčešće 4 bajta za uzeće u memoriji, pa će to onda adresa biti zapravo 108, odnosno jednostavno dva mjesta dalje. P plus 1 bi bilo ovo, a P plus 2 bi bilo ovo tu mjesto. Prema tome ovaj pokazivač sad pokazuje ovdje, dakle na mjesto, treće mjesto u polju, odnosno s indeksom 2. I nakon toga C out, tamo gdje pokazuje P, očito pokazuje tamo gdje je devetka, i to je odgovor na zadnje pitanje. Provjera da li sve štima. Dakle, mora štimati. Nije nimalo teško, samo očito većina vas nije do kraja uvidjela vezu između pokazivača i polja. Pa evo, to vam je sad dakle, podstrek da se popravite u idućem tjednu. Hvala na gledanju i do idućeg tjedna.